Stara područna osnovna škola u Vučkovcima je srušena. Na njenom mjestu bit će izgrađena nova. Zato su prikupljene sve potrebne dozvole, a izabran je izvođač radova, pa bi se kamen temeljac mogao postaviti za 15 dana kada bi se intenzivirali radovi na gradnji škole. Učenici su trenutno smješteni u ugodnim prostorijama džamije lokalnog džemata gdje smo ih i zatekli jutros. Nastavu predaje 5 nastavnika, a pohađa je 120 učenika u 4 razreda. Od kantonalne vlade dobili su oko 260.000 konvertibilnih maraka, dok će 100.000 konvertibilnih maraka osigurati općina Gradačac. Škola će biti rađena po glavnom projektu. Ima znači sama kvadratura je 36,1 puta 30 sa spratnošću. Imaće znači 6 učionica, odnosno 5 učionica, biblioteku, prostor za predškolski odgoj, kabinete. Dugogodišnji problem je bio sa održavanjem nastave, sa odvijanjem nastavnog procesa i raduje me da ćemo za nekih 10 dana već imati priliku da položimo kamen temeljac za osnovnu školu u Vučkovcima. U Požarikama je osnovna konstrukcija školske zgrade odavno izgrađena. Ona bi, kada se završi, trebala rasteretiti centralnu školu, ali i pomoći ovom naselju u kojem je primjetna ekspanzija učenika. Vlada Tuzlanskog kantona je obezbijedila sredstva za nastavak gradnje, no postoje problemi imovinsko-pravne prirode za ovaj objekat, u kojem bi prema planu nastavu trebalo pohađati oko 150 učenika u 5 odjeljenja. Ovo je naselje možda jedno od najvećih prigradskih naselja na opštini Gradačac i svakodnevno imamo priraštaje ovdje, odnosno dolazak iz rubnih dijelova općine Gradačac, tako da možemo očekivati svakim danom sve veći broj učenika. Podršku za izgradnju ove dvije škole pružile su općina Gradačac i vlada Tuzlanskog kantona. Dogovoreno je da se zajedničkim snagama riješi problem škole u Požarikama. Jasno smo naglasili svoju spremnost da pomognemo toj izgradnji kako u financijskom smislu, pogotovo u ovoj godini već su predviđena i sredstva iz budžeta općine Gradačac za školu u Vučkovcima, a izrazili smo spremnost da u narednom budžetskoj godini pomognemo izgradnju škole na Požarikama i naravno sve nadležne općinske službe i općina Gradačac su na raspolaganju za pripremu dokumentacije i prevazilaženje određenih problema koje u momentu imamo kod izgradnje škole. Koristim priliku da se još jednom zahvalim općini Gradačac, načelniku općine Gradačac na iskazanoj spremnosti da i finansijski pomognu ova dva projekta, a i s druge strane da kao načelnik općine je stavio sve svoje službe na raspolaganje vezano za problem koji imamo oko imovinsko-pravnih odnosa, prevazilaženje ovog problema. Imamo tamo problem, nisu nam riješeni imovinsko-pravni odnosi, još uvijek nisu dobijene potrebne dozvole, urbanistička, građevinska. S druge strane, otežavajuća okolnost što je ranije, još 2008. godine taj projekat krenuo sa izgradnjom, urađene temelje ove godine na bazi tog nekog ugovora iz 2008. godine je nastavljena izgradnja te škole. Pored ovoga, premijer Gutić i načelnik Dervišagić su razgovarali o izgradnji infrastrukture u povratničkim naseljima u općini Gradačac, ali i o projektima koji se odnose na unapređenje turizma i saobraćaja. Zajednički stav je da turistički potencijal ove općine tek treba doći do izražaja.